Naša žuta ljepotica, prekrasna dama u centru Krapine, ove godine slavi 110 godina života. Riječ je naravno o osnovnoj školi Ljudevit Gaj. Zaista je impresivna pogledom iz zraka, kao i iz blizine. Unatoč zavidnim godinama, odiše mladošću koja živi unutar nje. 1911. godine postojeću školsku zgradu podiglo je građanstvo Hrvatskog slobodnog trgovišta Krapina velikom zaslugom Vilibalda Sluge. Školske godine 1912-1913. započela je nastava u novoj školskoj zgradi u jugoistočnome dijelu za dječake, a u sjeveroistočnome za djevojčice. 1925. godine škola postaje jedinstvena za mušku i žensku djecu pod nazivom Državna osnovna škola. 1965. godine osnovna škola u Krapini dobiva ime našeg sugrađanina, poznatoga preporoditelja doktora Ljudevita Gaja. Danas škola ima 34 razredna odjela, 22 u matičnoj školi u Krapini, 4 u Lepajcima i 8 razrednih odjela u područnoj školi u Donjoj Šemnici. Sveukupno broji 577 učenika. Bogata mladošću, radošću i marljivošću, ponosno i danas stoji, godine samo u šali broji, iznjedruje vesele i učene đake, od njih pravi velike prvake. Poštovani gledatelji, javljamo se izravno iz Krapine, idiličnog zagorskog gradića koji krasi žuta ljepotica zavidnih godina. Ona naime slavi 110 godina života. Unatoč poznim godinama, još je živa, još je mlada, još je poletna. Sigurno se pitate o kojoj je gospođi riječ. Kao što vidite iza nas, riječ je o osnovnoj školi Ljudevit Gaj, koja nosi ime hrvatskog velikana, istaknutog preporoditelja i istinskog domoljuba. Tko zna što bi rekao naš krapinčanin Ljudevit da danas može prošetati ovom šetnicom, doći ispred škole i uživati u mladosti koja živi unutar nje. Ko se to čuje ispod stoljetnog kestena? Stoljetni korep koji je skroz perhnu, a on pak je grane obesil, sve je posušil, tenis je odlučil da se bu zrušil. Preko kuka je pao, mnogo kostanju je stari kostanj za življenja svojega dal. Jako lijepo recitiraš. Hvala. Poštovani gledatelji, mi ne možemo vjerovati tko nam se približava. To je glavom i bradom nitko drugi nego Ljudevit Gaj. Ljudevite, dragi, pa je li to moguće? Lijepe moje frajlice. Ipak je 110 let ove lijepe škole, pa ni to svaki dan. Poštovani gledatelji, čuđenju nema kraja. Svake godine slavimo dan škole i obljetnicu smrti gospodina Gaja. No on je živ i to dobro i duhovito raspoložen. Normalno da sam živ. Svaki dan živim djeci koja ide u ovu lijepu školu, učiju naš hrvatski jezik, učiju o povijesti i rastaju kak pravi Hrvati. Jako ste mi lijepe, ali kaj vam je to na licu? Neke ste betežne? Joj, dragi naš, nismo bolesne. No ne bi vjerovao što nas je snašlo. Svijetom se proširio opasan virus koji smo nazvali koronavirus. On se strelovito širi, pa moramo nositi maske. Ne smijemo se družiti, pjevati, plesati. Puno je ljudi umrlo. Ali kako mi ja sad? Nemam nikakve maske, a htjel bi ujti nutra i vidjeti kaj učitelji i djeca delaju. Vjerovati ili ne, pripremili smo masku i to baš za tebe. Potajno smo se nadali da ćeš se pojaviti. Hvala vam lijepe moje, baš ste me iznenadile. Kaj je ovo? To je valjda zbog ove bolesti. I maske moraju nositi. Joj. Dobar dan. Dobar dan. Gospodine Ljudevite, dobar dan. Dobrodošli. Baš mi je lijepo u školskoj knjižnici. Svi znaju da sam jako voljel slova i knjige. Tu sam kak doma. Jako mi je drago i izuzetna čast
što ste došli posjetiti knjižnicu škole koja nosi vaše ime. Pa kad ste već ovdje, rado bi vam nešto pokazala iz našeg zaštićenog fonda knjige koje se tiču pravopisa i gramatike hrvatskog jezika vaše struke. Ali posebno bogatstvo našem fondu čini ova knjiga Lira koju je napisao vaš sin Velimir. Ponosan sam na svojega sina i čuvajte te knjige, moramo čitati, kaj ne bomo ostali bez riječi. Doviđenja, vidimo se nekom drugom prilikom. Doviđenja, gospodine Ljudevite, i sretnu u obilasku. Hvala. Dobar dan! Dobar dan, gospodine Ljudevite, izvolite! Evo, došao sam malo pogledati kaj ima školi, kak djeca delaju i to. I kako vam se sviđa? Sve je super, ali nigde ne moram djecu vidjeti. Još niste bili ni u jednom razredu? Ne, pa ne znam gdje su. Izvolite da vas odvedem u razred, izvolite odmah ovdje... Hvala, idemo, idemo! Ovdje ćemo pokucati, ovdje je jedan sjajan razred, gospodine Ljudeviće. Dobar dan! Draga djeco, imam iznenađenje za vas! Dobar dan! Molim te koga sam vam doveo! Ko je ovo? Ljudevita! Tako je, bravo! Evo, pozdravite ih, to su vam naši učenici! Dobar dan! Dobar dan, slušate učiteljicu? Da! A ona vas isto sluša? Da! To je bitno, pišite zadaću i rastite kak pravi Hrvati, vidimo se! Da! Gospodin Ljudevite, samo trenutak, jeste li bili možda kod naše ravnateljice? Ne, pa najmrem najti. Ovako, samo ravno po stepenicama pa iza ugla desa. Hvala vam puno, vidimo se! Dobar dan! Moj nakon, gospodična, čul sam da tu jedna mlada dama dela. Kak ste? Dobro, kako ste vi? Evo, odlično. Došao sam malo pogledati kaj ima u našoj školi. Samo vi delajte, ne bom vas ja više smetal. Dženja! Ja sam čuli da našim područnim školama ima jako dobre i vrijedne djece. Idemo pogledati hlepajce. Dragi naš gaj, mi nismo pozabili tvoj i naš kaj. Sve te stare riječi smo iskali, zubljali, pretepali, premijetali. I na kup smo ih metali. Skorje bomo pakon uče metali. Na vanjkušu bomo spali. Melje bomo čijetljali. Na najžu se igrali. Gre pjekla živime, al sme hraju. Srećni sme tuj, Hvajevu kraju. Bogdaj! Kak ta deca lijepa govori o kajkavski. Tak ih je lijepe začuti, a vredni su kak mraveki. Ide me ih dolnju šemnicu, morti ih iznenadi me. We'll be right back.
This is our playground. We play here. This is our school. This is our classroom. We are here. These are our chairs and our desks. We sit here. These are our books. We like learning in our school. Mislite da bo nas gospon Gaj razmal, ak se spominamo na engleskom? Ak ne bo, mi ga lahke navčime engleski, mi sme moderna deca. Sve moramo na kajkavski prevesti. Ovo je naša škola, Šemnici. Tu se učimo i tu nam je lijepo. Treba učiti i strane jezike, ali ih je najljepše čuti po našem. Baš mi je bilo lijepe pri vas. Budite mi dobri, zdravi i veseli i živite kak pravi Hrvati, jer narod bez narodnosti je kak tijelo bez kosti. A sad smo si jednu zaigrali i zapopjevali. Živjeli! Još Hrvatska ni propala dok mi živimo, visoko se bude stala kad ju zbudimo. Ak je dugo tvrdo spala, jača hoće bit. Ak je sada usnu mala, će se prostranit. Hura, nek se ori i hrvatski govori. Hura, nek se ori i hrvatski govori.